Stručnjaci Poljoprivrednog instituta Osijek, najstarije i najproduktivnije sjemenarske tvrtke u Hrvatskoj i cijeloj Južnoj Europi, uspješno privode kraju još jedan nizu EU projekata, u sklopu kojeg je izgrađen i već pušten u puni pogon novi staklenik površine 200 četvornih metara. Projekt provodimo kroz dvije faze, odnosno kroz industrijsku fazu, gdje smo imali za cilj steći nova znanja da bismo zapravo poboljšali proizvodnju pšenice, a isto tako provodimo i kroz eksperimentalni razvoj, odnosno gdje inovativnom tehnologijom, kao što je primjerice evo staklenik, znači isto tako želimo poboljšati samu proizvodnju i sam proces oplemenjivanja pšenice. Sam cilj ovog projekta je stvoriti znači, sorte ozime pšenice koje bi bile poboljšani svojstava, bilo na abiotički ili biotički stres. Partneri na projektu su Poljoprivredno-tehnološki fakultet Osijek, Institut Ruđer Bošković te Odjel za biologiju Fakulteta agrobiotehničkih znanosti Osijek. Vrijednost samog projekta je preko 5 milijuna kuna, a vrijednost samog staklenika je 1.700.000. Trenutno u ovom stakleniku od 200 metara kvadratnih nalazi se oko 2500 biljaka, odnosno sad ih je nešto manje jer smo već radili fazu krajem busanja, početkom blatanja, pa je to već otišlo na daljnje analize u laboratoriji. Znači trenutno se nalazi ovdje oko 2000 biljaka. Za svaki stres izabrali smo 6 različitih genotipova, odnosno 6 različitih sorti ozime pšenice. U provedbi ispitivanja odgovora pšenice na biotičke i abiotičke stresove sudjeluje dvoje mladih doktoranata s instituta. Pod abiotički stres mislim konkretno sušu, gdje znači imamo postavljene pokuse u poljskim pokusima, ali isto tako i u stakleniku gdje vršimo dvije faze zasušivanja, odnosno gdje imamo jedan kontrolni tretman, gdje znači normalno zalijevanje vodom, a imamo i dva tretmana gdje smanjujemo zalijevanje 45 i 65%. Mjerimo vlagu u tlu gdje imamo pšenicu kako bi odredili koliko ćemo, kako bi iskontrolirati s kolikom količinom ćemo zalijevati, odnosno tretiramo biljke sa sušom kako bi znali koja je otpornija, koja je manje otporna kako bi priskočili sve učestalijim pojavama sušama kako bi našli neko rješenje. Biotički stres, odnosno već smo radili na lisnoj hrđi, gdje smo znači umjetno radili inokulacije sa lisnom hrđom na klijancima pšenice, a isto tako radimo i na fuzarijskoj paleži kvasa, koja je zapravo jedna od najznačajnijih bolesti pšenice, koja se javlja u fazi cvatnje, pogotovo ako su uvjeti za to optimalni, odnosno ako su povišene temperature ili vlaga zraka. Sada ćemo upravo inokulirati biljke pšenice sa pripremljenim inokulatom, znači spora Fusarium graminaruma i Culmoruma. To zapravo znači da ćete zaraziti? Biljke ćemo zaraziti, da, tako je. Na umjetni način? Na umjetni način, kako bismo onda dobili zapravo zarazu u kontroliranim uvjetima. I nakon toga ćemo znači mjeriti i analizirati zapravo sve parametre kako bismo onda mogli lakše odrediti koje su biljke otpornije na bolest, a koje su manje otporne, odnosno podložne. Iako se ovaj trogodišnji projekt zaključuje u prosincu, već je izgledno kako će na kraju doista uroditi plodom, odnosno novim vrhunskim sjemenarskim proizvodima i sortama Poljoprivrednog instituta Osijek.